Trading news, trgovanje vesti je ono što nazivamo fundamentalnom analizom, sastoji se iz 3 elementa, objašnjeno u 60 sekundi. Glavno, centralne banke, one kontrolišu svoje kamatne stope, interest rates, koje itekako imaju utjecaj na market i jako su osjetljivi. Market je jako osjetljiv na promjenu očekivanja u kamatnim stopama. Economics data, to su vam podaci koji izlaze na X-Factor i ostalo, kao što je CPI, kao NFP, i jako utiču na to kako će banke dalje donositi odluke o svojim kamatnim stopama, zato ih i pratimo. Na primjer, ako CPI vesti porastu, izađu veće od očekivanih, očekivanje da će i kamatne stope porasti, to loše utiče na zlato, na Nasdaq, ali jako dobro utiče na dolar. S druge strane, i geopolitika ili geopolitički događaji kao što su Trumpovi objave, trade wars ili US-Iran rat itd. Sve smo ovo mogli da vidimo u prethodnih 18 mjeseci jako zastupljeno u svetu i sve to utjecalo na market. I ona dva pitanja koja zaista treba uvijek da se pitamo je ono što trgujemo, kako to što trgujemo na to utiču kamatne stope koje donose centralne banke, i broj 2, kako market fear, odnosno strah, market sentiment utiče na to što trgujemo. Ako ovo budete više izučavali, mnogo bolje ćete trgovati, garantujem. Pišite u komentare za više informacija.